Koliko mogu izgovoriti riječi u 10 sekundi Frano i Indira, to ćemo provjeriti na nekim od najpoznatijih pjesama Indire ili Kolonije. Frano će biti taj koji će probijati led. Svako ima 10 sekundi, ja ću štopati koliko si riječi uspio izgovoriti u tom trenutku. Aha. Jesi li spreman? Kao pravi prijatelj, za koliko trebam izgubiti? Moram za jednu riječ. Vidjet ćeš, imat ćemo nekoliko krugova pa ćeš znati sam procijeniti. 3, 2, 1, kreni. Čekaj, stani. Idem od prve ili koju odaberem? Idi od prve. We're going najteža. 3, 2, 1, krećemo. U tišini jutra mene obuzima neka tužna sjećanja. Zaplakaću neki drugi put jer danas mi to ne treba. Bez srca je sad mi ledeno kao u okovima. Znali smo da staće sve kad nas jednom razdvoje. Razu oči moje da nisu tvoje, vole te moje. Uvijek kao prvi put. Isuse, savršen si. Isuse, pa... Ti nisi normalan. Čekaj da se pripremi. Dakle, 50 riječi je od prilike izgovorio. Što je ovo čovječe, broj u samoglasnici kao riječi? Jedan, dva. Ok, idemo na drugu pjesmu. Oduzimaš mi dah. Indira, kreni. Koliko dugo već te poznajem, čini se kao godine, moj svaki put kad te odlokatim od odsjetnih kresla godinima. Vete, moji sveti govore kao da je prvi put milion bubnjeva u srcu mom udara. Čekaj, za 7 sekundi se završila. Nisam mi sebe razumjela. Ovo je neki novi jezik. Napokon smo sve žene stavili u realne okvire. 7 sekundi. Ne znam. Hvala. Frano, sljedeći si, 3, 2, 1, krećemo. Gorim ko baklja, ugasi me, pod mojom si kožom, izluđuješ me, pogledom me skini, strasno u tišini, neka zatreperim kao list na vjetru, na jastu, kaj me stavi, rukama obavi, mazi me još tihu noć. Evo za 8 sekundi si završio pjesmo. Indira, probaj ovo. 3, 2, 1, sad. Nije me sam jer te osjećam i da sad i bude to dobro znam. Nakon svih ovih godina traženja nadanja, da tvoje strane oči, da li bi sve, da svaki dovolj tvoj ja svjesu predajem, da svaku riječ od tvojih usana živjet ću milion godina. Evo, ok, 9 sekundi je trebalo. I ovo ćete zajedno, ali pazi, svaki posebno, ali imate samo 5 sekundi. Čekaj, stani, moramo svi zajedno. Ne, svako posebno, ali oba imate istu pjesmu i svako po 5 sekundi, ok? Za sad je izjednačenje tu negdje. Kako, lažeš. Iako je Frano s onom prvom pjesmom bomi za kuca. Ali ne, on puno razgovjetni izgovora, slažem se. Dok, ok, Frano. Gospođo, to plaća račun. Frano, kreni, 3, 2, 1, sad. Svijet voli podjedinike, voli zlatno znamenje, kao da prvi svega si vrijedan, na trvom može biti samo jedan, na tom putu uvijek će biti oni koji što mržnjom kreću u boj njihove duše. Kako si genijal. Ok. Ne. Dobro, dok nisam ni znao da imaš ovaj drugi dio pjesme, fakat ovo. Ok, Indira, moraš to pobijediti. 3, 2, 1, sad. Čist voli pobjednike, voli zlatno znamenje. Kada si prvi svi kasi vijena, to može biti samo jedan. Na tome putu buvi će biti oni što mržnjom kreću u boj njihove... To je ovo, to je ovo, isto! Izjednačenje! Samo se usta, madam! Jao! Ovo je dobra vježba prije nastupa. Čekaj, si ti vidio? Ljudi, mi... Samo fali ono Sam Pempirović, jer zarebiti Pitikovski. Ljudi, ja mislim da mi nakon ovoga definitivno moramo ići na reklame, ali još jedan veliki prijezak za Franu Rigana. Frano, molim te! Ja tebe. Hvala, znači.